Sjećanje na pjesnika Zlatnog pera naziv je performansa koji ovogodišnju manifestaciju Tešensko proljeće započinju učenici Tešenske gimnazije Musa Ćazim Ćatić. Obilježavamo 61. godinu postanja gimnazije, ujedno rođenje Muse Ćazima Ćatića, znači škola nosi njegovo ime. I danas je bilo polaganje cvijeća tradicionalno na mezar Muse Ćazima Ćatića. U sklopu Tešenskog proljeća gimnazijalci će prirediti i školsku priredbu povodom dana škole. Planirane su dalje aktivnosti u ponedjeljak 14.3. takmičenja iz tjelesnog i zdravstvenog odgoja, zatim polaganje cvijeća poginulim učenicama u holu škole, zatim školska priredba u Centru za kulturu koja će se održati u 16.30. Među 20 sadržaja manifestacije Tešensko proljeće, koja će trajati sve do početka mjeseca maja, naći će se više kulturnih, sportskih i drugih sadržaja, među kojima su promocije knjiga, predstave, izložbe i muzički koncerti. Kroz manifestaciju Tešensko proljeće i ove godine će na poseban način biti obilježen općinski praznik 4. april, dan otpora fašizmu. Od polaganja cvijeća na spomen obilježje i svečane sjednice općinskog vijeća do tribine pod nazivom Tešenski prostor 1992. 95. godina u svjetlu dokumenata agresora.